Hvaljenisu si Marija, dragi moji slušatelji emisije Put srca. Ova današnja emisija posvećena je autizmu, budući da 2. travnja slavimo Svjetski dan svjesnosti o problemu autizma. I sa mnom na liniji je gospođa Nikolina Nakić. Njeno ime ste mogli čuti ukoliko imalo pratite informativne i katoličke portale na internetu. Ona je diplomirana komparatistica književnosti i povijesti, žena i majka 4 djece koja se iz rodnog Zagreba udala i preselila u Šibenik. Poznata je po svojoj pisanoj riječi, ali i po svom aktivnom zalaganju za kršćanske životne vrijednosti. Ono čime oduševljava čitatelje je njezin jednostavan i životan način pisanja, iskrenost i slikovitost u pretakanju vlastitih osjećaja i iskustava, kao i neustrašivost i lucidnost u prikazivanju stvarnosti. Ali osim vjerskih ili političkih tema, Nikolina vrlo otvoreno progovara i o temi autizma. Budući da je njezinu obitelj Bog blagoslovio kćerkicom Marijom, koju je obilježio ovaj biološko-razvojni poremećaj mozga. Ali više o svom iskustvu majke, jedne autistične djevojčice, reći će nam ona sama. Pa Nikolina, evo, dobro nam došla. Hvala tebi, Paula. Pozdrav tebi i svim slušateljima. Hvala što ste me pozvali i eto, hvala na ovom lijepom predstavljanju. Mm-hmm. Evo, prije nego se evo, rodila Marija, jesi li išta znala o autizmu? Jesam li nešto znala o autizmu? Zapravo o autizmu gotovo ništa nisam znala. Istina je da je taj sad pojam nešto popularniji u posljednjih 10 godina, a ja sam za tu riječ prvi put čula možda krajem 80. godina prošlog stoljeća kad sam gledala onaj proslavljeni film Kišni čovjek. Mm-hmm. I bilo mi je zapravo jako interesantno promatrati način na koji je autizam bio tamo predstavljen u tom filmu i gdje se autiste moglo promatrati kao nekakve ekscentrike sa neobičnim sposobnostima i to mi je ono zbilja djelovalo kao neki zanimljiv fenomen, ali nije imalo dodira s mojim životom. I tim više me onda realnost autizma udarila u glavu kad sam se zapravo susrela s njim u stvarnom životu. Jer, eto, nisam znala što očekivati, s čime ću se susretati. Zbilja smo učili u hodu, nabavljali, moram reći, gutali knjige o autizmu i provodili tu silnu teoriju koju smo pročitali u praksu. I onda je svaki novi dan bio prostor za napredak. Mm-hmm. Možda tu treba reći ne napredak kakav sad promatrate kod djeteta urednog razvoja, ali rekla bih još veći i značajniji jer je ostvareno toliko truda. I danas, evo kad sad gledam sve ove godine unazad, možda i bolje da nisam znala puno i da nas je život zapravo pripremao na ovaj izazov tempom koji mi možemo pratiti. Zbilja mislim da je nekad bolje ne znati i uhvatit se samo za čvrstu vjeru da će na koncu sve i biti kako treba. Evo, pa kako je to počelo s Marijom? Možeš li nam reći? Pa Marija nam je bila 3. dijete. Prije nje sam rodila 2 zdrava sina i bilo je sve u redu. Ni trudnoće, ni porodi nisu bili komplicirani. Jedino je prvi porod zbog sporog napredovanja dovršen carskim rezom, drugi je protekao uredno, bez problema. I trudnoće su mi bile uredne. Pa je bilo naravno i za očekivati da će tako biti s Marijicom, s 3. djetetom. Dakle, jedino što smo čekali pune 2 godine i kad smo shvatili da ćemo ovaj put postati roditelji i djevojčice, nakon 2 dječaka naše sreće zbilja nije bilo kraja. Sjećam se tih dana, muž je bio ushićen što će dobiti mezinicu i ja što će nakon kuće punih muškaraca doći i djevojčica. I jako sam je se jako veselila, kroz cijelu trudnoću bila sam baš preplavljena ljubavlju prema njoj. Ma, ne mogu sad reći da sam dječake u trudnoći manje doživljavala ili da sam im se manje veselila. Evo sad kad danas razmišljam o tom vremenu kad sam nosila Mariju, shvaćam da je možda moje srce vjerojatno naslutilo da ću ovo dijete voljeti i za njega brinuti iznad svih kapaciteta koje sam zapravo mislila da imam. Mm-hmm, evo, kad sam promišljala o tome što reći, a nikad neću zaboraviti riječi, to sam se baš sjetila jučer, riječi liječnika koji me tad pratio u Marijinoj trudnoći. Danas mi ono zvuče gotovo proročki, s obzirom da smo je neko vrijeme ipak čekali i kad se ta trudnoća ipak dogodila,
Taj liječnik je onako raznježeno, a bio je to baš jedan krasan liječnik poreklom iz Libanona. Upotrijebio je jedan izraz na francuskom jeziku koji je njegov materinji jezik. I taj izraz mi se odmah ono baš usjekao u srce i rekao je ovako: tu ćemo trudnoću voditi kao precisément, dragocjenu. Dragocjenu. Dakle, ono, odmah sam se sjetila onih divnih riječi proroka Izaije: dragocjen si u mojim očima, vrijedan si, ljubim te ja. Ma zbilja, Mara je bila dragocjena od prvog trenutka i isto tako ljubljena. Međutim, došle su poteškoće. Da, da. Naša kalvarija, da se tako izrazim, dogodila se u samom porodu. Ono, ja osobno nisam nikad bila paničar i nisam se bojala porođaja. Ja sam se iskreno veselila i okončanju priče u vidu nove bebice. Ali moram isto naglasiti jedan trenutak. Ja sam se sjećam momenta kad sam, znači, dobila trudove i krenula u rodilište roditi Mariju. Poljubila sam svoje dječake. Oni su imali tad 6 i 4 godine. Sad znači imaju 17 i 15, to su veliki dečki. I tad mi je srcem prošla neka jeza. Kao da sam sebi postavila pitanje da ih nisi sad zagrlila posljednji put. Eto, samo je prošlo kroz mene. I mislim da se ipak radilo o nekakvom predosjećaju, o majčinskom instinktu koji isto ne valja podcjenjivati. Sve je bilo divno, ono, bilo je divno, sunčano jutro, kasni kolovoz, sve je bilo kako treba, svi sretni, trudnoća uredna, radost pred vratima, a mene je ipak bila zgrabila nekakva, nazvat ću je, slutnja i bila sam zagrlila dečke i skrivala suze i šta se dogodilo, 5 sati kasnije bila sam na rubu smrti. Doslovce, ono, pri samom kraju inače urednog porođaja, meni se dogodila identična situacija kakva se zapravo prije 2 godine u jednom drugom zagrebačkom rodilištu dogodila i koja je završila fatalno, nažalost, i za mamu i za bebu. Znači, dogodilo mi se potpuno puknuće maternice po starom prethodnom šavu od carskog reza i dotad zdrava i vitalna beba je ispala utrobu i gušila se krvlju i plodnom vodom. Da sad ne idem u detalje, svaka sekunda je bila zaista bitna i za mene i za bebu. S druge strane, liječnici su znali kako je fatalno završio taj posljednji slučaj takav u Hrvatskoj i dosta je veliki strah i panika zavladao i sigurno ih je taj čas oko mene možda bilo i 20-ak i brzo su me odveli u salu i izvadili van dijete što prije, a ona je zaista, ne znam kako da se drugčije izrazim, brojala posljednje sekunde svog života, tada, u tom času. Marija je zapravo rođena mrtva, nepostojećim apgarom, reanimirana elektrošokovima, vraćena u život, doslovce, prvo ona, pa su 2 dana imali posla sa mnom, trebalo mi je duže jer mi je oteklo toliko krvi da su mi počeli otkazivati bubrezi. Nikad neću zaboraviti svjedočanstvo žene koja je ostala iza mene počestit kad su me odveli u salu, da je prizor bio kao u horror filmu i zaista je na neki način i bilo tako, ali evo, bilo kako bilo, preživjele smo, Bogu hvala obje, pregrmjele smo to sve skupa, došli smo kući, a pitanja i odgovori na njih su ipak došli nešto kasnije. Mm-hmm. Da li je Marija od početka pokazivala nekakve nekakve znake? U razvoju poteškoća? Ne. Nije, pogotovo ovi simptomi autizma nisu bili vidljivi odmah. Njezin cijeli razvoj tijekom te njene prve godine bio je uredan. Mi nismo ništa primijetili. Imamo tolike slike i snimke gdje nas gleda onako kao svako drugo dijete, bistro, ravno u kameru, izgovara svoje prve slogove, riječi, mama, tata. I zapravo, evo, iskreno ću reći, jedina stvar da mogu vratiti ono film koju bih danas promijenila jest da bih pokušala utjecati na liječnike koji su se brinuli o Mariji da je vode kao neurorizičnu, dakle kao neurorizično dijete zbog ovih okolnosti gušenja u porodu koje sam vam sad ispričala. Mm-hmm. Znači, to bih promijenila. Zaista postoji razlog zašto se neurorizična djeca ne cijepe. I ja bih zaista voljela da su, eto, i s mojom Marom bili oprezniji po tom pitanju. Mm-hmm, jer ti si nekakve te prve znakove autizma upravo vidjela nakon cijepiva. Cijepiva koje primala 12 mjeseci. Mm-hmm. Ne mogu ja sad reći 100% da se ona sa svojih 12 mjeseci naglo ugasila baš zbog cijepiva.
ali činjenica jest da se to sve tada dogodilo, baš tada, da se promjena dogodila doslovce preko noći, ono u 7 dana, i da smo 5 mjeseci poslije već bili u obradi pod dijagnozom autizam i NOPS, znači u promatranju. I zapravo konačnu dijagnozu Marija je dobila 2 godine, dosta i rano za hrvatske prilike, i krenuli smo eto u taj proces poznat pod nazivom rana intervencija. To je, radi se o složenom procesu suradnje i rad, roditelja i rada stručnjaka u ustanovi i znači i roditelja kod kuće. Rekla sam već da je autizam kod nje otkriven jako rano, ali prava istina da su se meni već sa njenih 1,5 godine upalili svi radari i bilo mi je manje više jasno da bi se tu moglo raditi o tome. Jer sjetimo se, ja sam već prije toga imala priliku vidjeti kako teče uredan razvoj djece. Imala sam 2 dečka i znači kod nas nije bilo sumnje da se kod Marije definitivno događa situacija koja nije redovna i da postoji ozbiljan problem s kojim se onda bolje što prije uhvatiti u koštac. Mm-hmm. Sada, evo, nevezano s Marijom, vratit ćemo se na Mariju i na ovaj problem autizma iza jednog glazbenog broja. Samo još kao jedna digresija, tebi se onda, evo, pošto je radio Mir Međugorje ovdje iz Međugorja, pa evo imaš jedno lijepo svjedočanstvo sa onda sljedećom trudnoćom i jednim malim čudom koji se dogodio ovdje u Međugorju. Hoćeš nam to, evo, na brzake? Da, podijeliti. Za ispričat ovu divnu priču, ja mislim da bi mi valjda trebala posebna emisija, jer je toliko divna i zapravo i pisala sam o tome i uvijek ću govoriti o tome. Ali evo ukratko, da se tu spomenemo i toga, znači na hodočašće u Međugorje sam prvi put u životu došla u jednoj specifičnoj životnoj situaciji u kojoj sam se tad nalazila, znači bila sam poslije Marije 7 mjeseci trudna sa svojim 4. djetetom. I sad poslije ovog svega što sam vam ispričala, što mi se izdogađalo u porodu, koju sam jedva preživjela, za tu trudnoću, doista za ovu 4. trudnoću nitko nije znao kako će završiti s obzirom što se dogodilo. I nitko se od liječnika nije usuđivao davati pozitivne prognoze jer se nije znalo koliko će uopće trudnoća izdržati. I naravno da su mi savjetovali mirovanje i naravno da me srce snažno vuklo u Međugorje i svi su oko mene govorili da ako sam dosad čekala sa tim hodočašćem tolike godine da sigurno mogu pričekati još koji mjesec kad neće biti toliko opasno virati se tu po važem kamenju. Mm-hmm. Ali ne, nisam mogla odoljeti jer ja sam zapravo sebi zacrtala jednu sasvim drugu misiju. Ja nisam željela poći tu dolje k vama moliti za svoje zdravlje i za sretno okončanje ove rizične trudnoće. Sad to možda malo zvuči nevjerojatno kad ja to danas pričam s obzirom u kakvoj sam situaciji bila. Ali ja, kad sam došla u Međugorje, ja na tu nakanu nisam uputila ni jednu jedinu molitvu. Jer to je za mene bilo rješeno. Onog trenutka kad smo se mi poslije Marije još jednom odlučili za život, to je bilo gotovo. Biće što treba biti, više nema plakanja i traženja izlaza. Ali nešto drugo je mene tu mučilo i što me zapravo učinilo onako baš čvrsto vezanom za zemlju. Marija, jel, i njena situacija, njoj sam bila potrebna, znači, u tom trenutku ja sam bila mama 3 djece, znači najmlađe je imalo teško oštećenje zdravlja, što njezin stupanj autizma jest. I upravo ta okolnost me nagnala da dođem u Međugorje. Znači ti si zapravo nisi molila za sebe, nego si molila za Mariju. Za nju, za nju. Mm-hmm. Evo, da molim za njeno zdravlje i preporučim je majčici. Iskreno nisam bila sigurna koliko još imam vremena. Mm-hmm. I šta se onda dogodilo? Pa od trenutka kad sam stigla, svaka moja misao i molitva bila je posvećena, ono gotovo opsesivno, mm-hmm, danas kad o tome pričam i mislim o zdravljenju Marije. Ja sam to onako jednom rekla u tekstu da sam preklinjala veliku Mariju za zdravlje male Marije. Zbilja mi nije bilo bitno što će biti sa mnom. Moja jedina želja bila je da se za 2 dana vratim kući i da me moja kćer pogleda onim svojim divnim očima i da me zazove mama onako kako sam to zapravo zamišljala, samo u snovima, mm-hmm, zato što ona često u mojim snovima priča, komunicira. Uglavnom, molila sam za to, za ništa drugo nisam uspjela moliti. I ono što se dogodilo je zapravo da je nebo reagiralo na sebi svoj sve način. Malo mi je očkrinulo, kao što se to često ljudima u Međugorju događa, očkrinulo mi je
Da, moje oči ugledaju malo sjaja i to je jako kratko stajalo, ali ja to doživljavam kao poljubac neba. I da me ispuni radošću i utješi, a ono što se dogodilo, bilo je ono za što zapravo nisam molila. Dogodilo se moje tjelesno ozdravljenje, gdje je ožiljak od te cijele prethodne priče u trećem porođaju potpuno i apsolutno zacijelio i neobjašnjivo postao iste debljine kao ostalo tkivo, što zbog one iskrzanosti i puknuća nikako nije mogao biti. I onako ima jedno zgodno svjedočanstvo da su liječnici poslije u Šibeniku mislili da ne valja ultrazvuk, pa su me slali na drugi aparat. I kasnije svjedočanstvo liječnika koji mi je na kraju učinio carski rez s njihovilom, mojim četvrtom djetetom, dakle, bio je da je, evo ja ću ga točno citirati, ožiljak je bio zavaren. A ja sam se samo smješkala i sam znala da je to specijalan poklon majčice iz Međugorja. To se dogodilo na Svetoj misiji, ili tako, i osjećala si jednu posebnu toplinu u stomaku? Da, to je bio jedan poseban događaj, bio je prosinac, bilo je hladno, mislim da je bio prvi prosinac. Taman je počinjalo došašće, ja sam bila toliko unesena u molitvu i mislim da sam nešto i glasno rekla, jednostavno zamolila majčicu, molim te ozdravi dijete. Tada je kroz mene prošla jedna, ja ne mogu sad danas drugačije definirati, kao oganj i vatra oblio me, znoj, meni je onako u hladnoj prosinačkoj crkvi postalo vruće i jednostavno sam znala da se nešto dogodilo. Čak sam pomislila da nije Mariji, da nije sad, da ja nisam izmolila njeno zdravlje i odmah sam zvala supruga u Šibenik. Ali ono, i razočarala sam se kad sam čula da je ona zapravo ista i da to što sam ja doživjela, taj tren nema veze s njom, da je to bilo upućeno meni, ali to sam zapravo shvatila se kasnije. Na neki način ovdje se potvrđuje da najčešće bivamo uslišani onda kad zapravo molimo za druge. Tako da uvijek, evo, dragi slušatelji, i vama jedna pouka da ako želite da se vama nešto promijeni, onda zapravo molite za druge. Mi ćemo se odmoriti uz jedan glazbeni broj, a nakon toga se vraćamo u emisiju. Evo nas natrag u emisiju Put srca. Razgovaramo sa Nikolinom Nakić, majkom jedne krasne autistične djevojčice Marije. Nakon prvog dijela, evo nas u drugom dijelu razgovora gdje ćemo malo više, evo, govoriti o Mariji. Evo ovako sad s jedne distance, koliko Marija sad ima godina? 11.5. Aha, evo, možeš li već nekako, evo, zaokružiti kako je Marija utjecala na vašu obitelj, evo, i na tvoje pisanje, na cijeli ovaj dan, tvoj život. Da li misliš da bi bez Marije bila ista? Ne, sigurno ne bi. Iskustvo s Marijom i život s njom je utkan u svaki moj redak s ljubavlju i zahvalnošću. Jer je Bog preko nje dopustio da se rasplamsa ona žarka ljubav prema njemu u mojoj obitelji. I za to smo vječito zahvalni. Jer trebalo je sve to proći. Dakle, ovih 10 godina. I prvo i snažno udariti glavom u križ i pitati zašto ja, zašto mi. I onda kad se isplaču sve suze koje se trebaju isplakati, na kraju se taj križ dobro zagrli i naučimo zapravo više nikad ne maknuti pogled s njega. Ono što se nama dogodilo, zahvaljujući Mariji, je da je Bog iz priče postao osoba. Onaj živi Bog i stvarni tješitelj. Evo, moram reći, nedavno sam pročitala jednu izvrsnu knjigu Michaela O'Briana, kanadskog pisca katoličkog, knjiga se zove Teofil, gdje mladić Ješua iz Nazareta tješi tužnu ženu koja brine o sinu s posebnim potrebama, zapravo odraslom čovjeku koji se ponaša u svemu kao dijete. I on joj kaže da će njen Zakej, tako se zove njen sin, u vječnosti nositi krunu. To me se jako dojmilo. Znači, i onaj izraz biti poput djeteta zapravo ne bi trebala biti fraza koju mi olako izgovaramo, nego prava molitva našem nebeskom ocu da nam pomogne da budemo poput djece. Evo, nešto što je moje Mariji već darovano od samog početka, a na meni, kao njenoj mami, na njenom tati, na njenoj braći je da opravdamo ovaj naš život na zemlji i zaslužimo vječni na nebu. I svaki naš korak ovdje, korak je bliže tom činu. I mislim da nam je Marija u tom smislu bila i jest, naravno, istinski blagoslov. Jer, kao što sam prije rekla, natjerala nas je da postavimo prava pitanja i pronađemo prave odgovore. I što je još važnije, nastojimo prema njima i živjeti. I to nije uvijek lako, jer život s autizmom zna biti jako, jako zahtjevan. I nije
ni blizu nekakvoj romantičnoj predodžbi ono iz filmova i medija. I svaki dan je borba i postoje i lijepi dani, ali bome postoje i oni jako, jako teški. Mm-hmm. Samo sad još jedno... Jedva čekamo da prođu. Da prođu, da. Još jedno pitanje, samo evo, da ne zaboravimo tvog supruga još. Evo, kako je on nekako sve to nosio? Nosio li isto kao ti? A mi smo hodali zajedno. Ma jesmo, zaista smo išli. Išli smo, zajedno smo koračali. Možda nismo imali isti stupanj prihvaćanja u svakom trenutku, ali evo, ovo nisam mislila spomenuti, ali sad kad ste pitali, i to je riješilo Međugorje. Uh-huh. U trenutku dok se on teško nosio sa svime time i dok mu je bilo kao teško kao tati promatrati svoju mezimicu i razmišljati o tome što bi sad radile njezine vršnjakinje, imali bi već prijateljice, išle bi na rođendane, imala bi društveni život, ja sam shvatila da ga treba odvesti, kome nego majčici. Da ga samo trebam dovesti tu k vama na Podbrdo i to je bio isto za nas, evo, za našu obitelj je strahovito važno Međugorje. To je bio prijelomni trenutak koji je njegovo srce obratio do kraja. Mm-hmm. I od onda mi koračamo ono, nogu uz nogu, ruku uz ruku, ono, doslovce zajedno po tom pitanju. Mm-hmm. Bogu hvala, stvarno. Da. A ne znam sad još što sam htjela reći, a mislim da sam sve rekla. Dobro. Evo, što se tiče mog pisanja, evo, još to. Znaju mi neki dobronamjerno pregovori da sam često prerevna u pisanju, onako nesklona pomirljivosti i cijela gorljiva. A gledajte, kad ja vidim zapravo ovaj svoj životni put, pa i ne mogu pisati ili govoriti drugačije. Za nas je svaka minuta, svakog dana poslije onih okolnosti u kojima je Marija rođena zapravo dobitak i prilika da djelujem Bogu na slavu iz zahvalnosti, vjere i ljubavi, a vremena za to nikad nema dovoljno. Mm-hmm, dobro si ovo rekla. Da se još opet vratimo na Mariju, evo njena rehabilitacija, njeno školovanje, evo tu isto imaš jedno lijepo iskustvo. Pa imam, da. Znači ovako, Marija je pohađala redovnu vrtićku grupu jer vrtić je jedno, škola je drugo. Ali nekako se s godinama jasno su se iskristalizirali njezini socijalni problemi i frustracije uslijed toga, uslijed kojih smo mi kao njeni roditelji shvatili da bi za nju školovanje u nekakvom redovnom obliku, u redovnoj školi, bilo baš teška muka i frustracija. I istina je, i to je nas jako vuklo, na testiranju za prvi razred su nam čak ponudili da krene redovno s asistentom. No mi smo tad, i ja uvijek kažem Bogu hvala na toj odluci što smo smogli snage realno pogledati mogućnosti svog djeteta, zahvalili smo im se od srca, i upisali je u prvi razred koji pohađaju isključivo autisti. Znači tu u Šibeniku u razredu ih je troje i imaju puno, puno bolje uvjete nego u redovnim učionicama i automatski puno manju količinu onih senzornih poteškoća koja gužva i buka vuku se s sobom, a kojima bi bili izloženi u redovnoj školi. Ono, mogu reći da je to za nas bio pun pogodak. Marija je već u prvom razredu naučila tečno čitati i to je za nju predstavljao ogroman korak u komunikaciji, jer ona je sad mogla napisati riječi, na primjerice na internetu, na Google, i tražiti slike, na primjer ukucati riječ jesen i gledati koje će slike izaći na internetu. Na taj način ona je mogla sebi predočiti neke apstraktne riječi koje bi joj inače promakle kao neshvatljive. I ta ustanova u kojoj se školuje, ona pripada pod sustav socijalne skrbi, isto tako je bila važna okolnost da ona godinama tamo prolazila rehabilitaciju, znači logopeda, edukacijskog rehabilitatora, glazbenu terapiju čak, kineziterapiju. I onda nam je školovanje tamo omogućilo da na jednom mjestu ima i nastavu i ove terapije, što nam je baš olakšalo situaciju. I u svemu tome ja sam još nakon njene navršene 8. godine ostvarila onaj status roditelja njegovatelja, koji je eto takav kakav jest, ima manjkavosti i velikog prostora za napredak. No evo, tu smo, jesmo, borimo se. Mm-hmm. Dobro, povezano evo s tim njenim školovanjem, evo, koje probleme, poteškoće uočavaš u vezi rada i uključivanja u društvo djece sa autizmom? Ti zapravo bi evo i preporučila ovu nepravu, ovu inkluziju, kako još možda evo ovo naše društvo pokušava uvesti? Djelomično i dobro osmišljenu, mm-hmm, bih inkluziju preporučila. Da puno se govori i priča o inkluziji i potrebi uključivanja djece s autizmom i u društvo i u obrazovni sustav. I to je pohvalno i to je potrebno, ali ja uvijek govorim na ispravan način. Evo, ja ću govoriti o hrvatskom iskustvu. Ja mislim da se u Hrvatskoj imalo
zadnjih 10 godina puno dobre volje da se takvo što ostvari, ali sam način izvedbe inkorporacije te djece nije bio tako dobar. I što se na kraju često događalo, često se sve prelamalo preko leđa roditelja i djece. I još treba nešto naglasiti, svako dijete iz spektra autizma je priča za sebe. Neki nisu ono toliko duboko u spektru i bolje funkcioniraju i mogu se uz dodatnu pomoć redovno školovati, dok opet neki za to ono nikako nisu sposobni. I ono što treba imati je povjerenja u stručnjake i njihovu procjenu prije škole. Kao roditelji. Mi znam da nas povuče, mi želimo da naša djeca idu u redovnu školu, ali treba biti realan i objektivan i nastojati stvarno vidjeti što činimo da je za dobro djeteta, a što je zapravo ono ostvarivanje naših roditeljskih želja i vidanje naših vlastitih rana. Jer što se dogodi autistima u redovnim školama? Oni često na kraju dođu u pretrpane razrede gdje ima 20 i više djece i sa učiteljicama i asistentima koji se zapravo nisu školovali za rad s autizmom. Oni to nisu učili na faksu. I oni se trude, ali držati pod kontrolom takvo dijete koje često zbog prejakih senzoričkih podražaja ima jaku reakciju u razredu i istovremeno podučavati ostalih 20 djece u razredu često bude nemoguće i to treba reći. I da, nisam protiv inkluzije, samo ne pod svaku cijenu i ne na bilo koji način. Jer se na kraju dogodi ironija da najviše ispaštaju oni radi kojih je cijela inkluzija i zamišljena. Mm-hmm, točno. I to se treba pažljivo osmisliti i realno procijeniti mogućnosti i sposobnosti djeteta u spektru. I još jedna stvar je ovako, kad razmišljam, primjećujem nedostatak stručnjaka potrebnih baš autistima. I tu prije svega edukacijskih rehabilitatora, pa i logopeda. Evo, u Šibeniku imamo situaciju da postoji jedan logoped u ustanovi koju pohađa Marija i postoje dva privatnika, nema logopeda na uputnicu, a potreba je velika i to je realni problem nedostatka stručnog osoblja. A primjećujem sve veći broj autista u Šibeniku u posljednje vrijeme. Točno, ne znači, samo u Šibeniku, da, nego i šire. Dobro, ja govorim za svoju sredinu, mm-hmm, tako i u Hrvatskoj, mm-hmm, vidim jer su roditelji umreženi i vidimo koliko nas ima. Mm-hmm. Znači, kad je Marija upisivala prvi razred, ona je bila prva generacija tog osmišljenog programa za autiste. I onda kada su roditelji druge djece koja su se patila u sustavu redovne škole vidjeli kako to dobro funkcionira, oni su povukli djecu iz sustava redovnog školstva i isto je zapisali i formiranje i drugi razred ovog gdje Marija ide i sad će biti i treći. Mm-hmm. Dakle, ona boravi u toj, nazovi, školi, ali zapravo tu ona ima i edukaciju, računa se kao škola, ali ima i sve druge i terapije. I rehabilitaciju. Da. Edukacijsko-rehabilitacijski. To nas spašava. Mislim, mm-hmm, mi nemamo samo Mariju, ono, ja sam majka 4 djece i obaveze ne čekaju. I oni su školarci, njima treba pomoć i njih treba voziti i razvoziti i pomagati na treninge i u školu. I nama to zbilja olakšava život. To je po meni nekakva djelomična inkluzija koja djeci daje potrebne sadržaje i stručnjake da s njima rade, a djelomično bi bili integrirani. Često k nama dolaze u taj centar za obrazovanje šibenski osnovci, pa gimnazijalci, pa zajedno su bili sad za Valentinovo. Znači, uključuju se u društvo, ali ima primjeren način. Mislim da je to idealna formula. Mm-hmm. Hvala te, Nikolina, puno ti hvala na ovom tvom iskustvenom savjetu. I ništa, evo za kraj, samo čisto jedan ovako pogled u budućnost. Kako nekako ti se čini? Pa, budućnost. Budućnost gledamo mirno i pouzdanjem. Znajući prije svega da Bog za svoje brine. Naravno, u to je lako vjerovat za vrijeme dobrih dana, a nešto teže za vrijeme onih dana koji su izazov, a ima ih u ovoj priči s autizmom poprilično. Ako nas je Marijin autizam ničemu naučio, to je da čovjek snuje, a Bog određuje i da malo toga možemo planirati, pa je onda možda najbolje sve nade skupiti i usmjeriti prema Bogu i imati jednostavno povjerenje u njega. Ja znam da to zvuči jednostavno, ali je i teško. Jer opet mi ljudi imamo onu crtu da sve želimo isplanirati i kontrolirati, a kad stvari pođu drugačije od zacrtanog, onda se malo pogubimo. Mislim da tu na scenu mora stupiti naša vjera. Moramo imati povjerenja u Boga, surađivati s njime, jer je samo On sposoban i ono loše okrenuti na dobro. A međutim, ja sam još jednu stvar htjela reći. Kad kažem da imam povjerenja, to znači da mirno prihvaćam izazov budućnosti s autizmom i sve što nas čeka u našoj obitelji i Božji plan.
za sve nas koji smo u priču uključeni, no ono što moram reći da isto tako ostavlja mjesta mogućnosti i da se Bog proslavi preko mog djeteta. Zašto u to ne vjerovati? Isus nas je naučio da uzmemo svoj križ i pođemo za njim, ali je isto tako hodao zemljom i činio čuda i ozdravljao vjerne. Ja baš odabirem vjerovati da je sve moguće i da naša vjera ne smije biti manja od onih ljudi koji su Boga gledali prije, ne znam, 2000 godina. Samo veća. Želim imati vjeru onog rimskog stotnika iz evanđelja koji nije trebao vidjeti da bi povjerovao ili biti kao ona žena koja je samo dotakla Isusove haljine. Znači, biram vjerovat da onaj evanđelski vapaj Isusa, sine Davidov, smiluj se, je danas jednako odjekuje kao prije 2000 ljeća. Znači, želim u to vjerovati potpuno, bez fige u džepu i ograde koje nas štite od nekakvog razočaranja. Jednostavno, vjerujem da će Bog biti sa mnom i mojom obitelji uvijek i do kraja. Volim reći da smo ga preteško našli da bismo ga sada ispustili. I ako i bude na koncu dana kad sam umorna, a bit će ih, jedino što želim je odmoriti na Marijinim rukama, a baš poput malog djeteta, i dobiti potrebnu snagu za sljedeći dan. Ono što znam je da bez Boga ne mogu napraviti ni korak, a s njime idem gdje god treba, pa neko onda tako i ostane. Nikolina, evo, hvala ti stvarno na svim ovim tvojim lijepim riječima, tvom evo, životnom svjedočanstvu. I ja mislim, dragi slušatelji, da evo, svi skupa želimo Nikolini stvarno ovu vjeru i ovo puno čuda još u životu, a također evo i vama, dragi slušatelji, neka vas kroz ove dane stvarno prati Božji blagoslov i neka umnoži našu vjeru, tako da kad Sin čovječi dođe na zemlju, stvarno nađe svoje vjerne. S vama je kroz ovu emisiju tehnička podrška bio Ivo Šego, a vas pozdravlja vaša urednica i voditeljica Paula Tomić.